Lijepi pozdrav iz studija Glas Amerike u Washingtonu. Ja sam Ivica Puljić. Upravo ovdje u glavnom američkom gradu su predstavnici Sjedinjenih Država i Republike Hrvatske potpisali bilateralni sporazum o suradnji i borbi protiv teškog kriminala i terorizma. Potpisivanjem ovog sporazuma dovršava se pravni okvir za ulazak Hrvatske u program ukidanja američkih viza za hrvatske državljane. Sporazum su potpisali hrvatski ministar unutarnjih poslova Tomislav Karamarko, te s američke strane ministrica domovinske sigurnosti Janet Napolitano i ministar pravosuđa Eric Holder. Potpisivanje sporazuma ne znači da se sada može odrediti rok kada će doći do ukidanja viza, jer s hrvatske strane nisu ispunjeni svi kriteriji. Tomislav Karamarko. Potpisom ovog sporazuma, nakon tri memoranduma koja smo prethodno potpisali, mi zatvaramo taj zakonski okvir da se to i dogodi. Međutim, još imamo jedan problem, dakle, spuštanje odbijenih viza na postotak od 3%, sada on kod nas 5,3%. Na tome pričekat ćemo da tu izniveliramo, dakle, taj postotak i ja vjerujem da će onda Američki kongres donijeti takvu nekakvu odluku. Sporazum je iznimno važan ne samo zbog programa ukidanja viza, već i općenito zbog suradnje dviju zemalja u sprječavanju i borbi protiv svih oblika kriminaliteta, naglasio je ministar Karamarko. Rekao bih, ovo je dakle sporazum o suradnje u borbi protiv kriminala, teškog kriminala i terorizma. On je za nas vrlo značajan. Mi smo zapravo ovom sporazumu precizirali mogućnost da ulazimo u baze podataka otisaka prstiju i DNA baze podataka, naravno u suglasnost našeg partnera i našu suglasnost kad su oni u pitanju. I to je jako dobar sporazum, kažem, to je, rekao bih, čak sporazum je totalno policijske suradnje. Vrlo koristan, pogotovo što smo danas zaključili da agencije koja su unutar ova dva ministarstva, njihova s nama već aktivno surađuje. Ideja je FBI vrlo kvalitetno što se tiče razmjene informacije, obuke ljudi, pa čak i bilo nekih zajedničkih akcija koje su jako dobro završile. Hrvatski ministar unutarnjih poslova još je rekao da sa svojim domaćinima, s kojima je razgovarao nakon potpisivanja sporazuma, nije govorio o slučaju Daimler, niti je jednom trenutka bio spominjan bivši premijer Ivo Sanader. U ime predsjednika Obame i američkih građana čestitam stanovnicima Republike Kosovo treću obljetnicu nezavisnosti koja se obilježava 17. veljače. Stoji na početku današnjeg priopćenja američke državne tajnice Hillary Clinton, u kojem ona navodi kako je tijekom prošlogodišnje posjete Kosovu bila impresionirana s potencijalima te mlade zemlje. Danas je prilika da kosovski čelnici ulože dodatni napor glede upravljanja zemljom i transparentnosti u vođenju politike, što su temelji za ispunjavanje uvjeta za euroatlantske integracije. Dok vi slavite treću obljetnicu nezavisnosti, znajte da su Sjedinjene Države uz vas u stvaranju sigurnijeg i mirnijeg Kosova, navela je Hillary Clinton u svojoj čestici. Košarkaši Cleveland Cavaliersa, najslabije momčadi u NBA ligi, napravili su senzaciju sladaši aktualne prvake Los Angeles Lakersa rezultatom 104-99. Cavalieri su ove sezone postavili novi negativan rekord u NBA sa 26 uzastopnih poraza. No aktualni prvaci su Cleveland stigli nakon dva uzastopna poraza. Raymond Sessions s 32 koša predvodio je pobjedničku momčad, dok Lakersima nije pomogla ni sjajna igra Paula Gasola s 30 koševa i 20 skokova. Prošlogodišnji finalisti Boston Celtics su u svojoj posljednjoj utakmici prije stanke zbog All-Star vikenda sigurno na svom parketu pobjedili New Jersey Nets 94-80. Korak Celticsima na vrhu istočne konferencije drži Miami Heat, koji kao gost vlada u Toronto Raptorse 103-95. Dallas Mavericks učvrstili su se na drugom mjestu zapada iza sjajnih San Antonio Spursa laganom 116-100 domaćom pobjedom protiv najslabije momčadi u svojoj konferenciji Sacramento Kingsa. Čak 8 igrača Dallasa ubacilo je dvoznamenka s broj poena, a najbolji je bio veteran Jason Kidd koji od 7 pokušaja 6 puta pogodio tricu. Kada sljedeći put budemo govorili o NBA ligi, bit će to pregled utakmice All-Star, dakle, najboljih košarkaša najbolje lige na svijetu. Mnoga hvala, vidimo se sutra. Doviđenje.